Lijep pozdrav, dobrodošli na gimnastičku gimnaziju, dobrodošli na ovaj trening koji ćemo raditi danas kod kuće. Dakle, ovaj trening namijenjen je za svakoga, svakoga može raditi, možete ga raditi kod kuće. Od rekvizita bit će vam potrebni ručnik i lopta. Dakle, ništa prekomplicirano, ovaj trening će biti vrlo jednostavan i vrlo brz, tako da možete pokrenuti ovaj video, pustiti ga i zajedno sa mnom trenirati. Tako da krećemo odmah na trening. Prvo ćemo se zagrijati, a za to zagrijavanje bit će nam potreban ovaj ručnik koji će imati ulogu linije. Za sve gimnastičare koji vježbaju znaju da na parteru imamo linije i one nam služe kako bi preko njih mogli skakati i tako se zagrijati. Tako da ovaj ručnik će danas imati tu ulogu, pa idemo ga odmah postaviti na pod i krenuti se zagrijavati. Još ćemo kratko odraditi hodanje u čučnju, četveronoške pruženim nogama i stolić kako bi se još bolje zagrijali. Nakon što smo se dobro zagrijali, možemo prijeći i na razgibavanje. Ja ću sada pokazivati u videu i radit ću zajedno s vama, a vi gledajte video i zajedno se razgibavajte sa mnom. Jedino ako vam je potrebno koju pozu, odnosno koju poziciju tijela, možete zadržati malo dulje ukoliko vam treba da se bolje razgibate. Ja nisam htio predugo razgibavati kako ne bi bio video predugačak. Idemo se sada razgibati.
a kada smo se i dobro razgibali, sada prelazimo na glavni dio treninga, dakle radit ćemo malo snagu. Ovaj dio uključivat će vježbe snage za cijeli dio, za cijelo tijelo, tako da radit ćemo 30 sekundi, a 20 sekundi će biti odmor između vježbi. Isto tako možete raditi zajedno sa videom, tako da pustite video i vježbajte zajedno sa mnom. Možemo krenuti. We'll be right back.
Evo, sada smo gotovi sa glavnim dijelom ovoga treninga sa snagom i sada ćemo odraditi za kraj malo vježbi za ravnotežu, dakle vježbe za poboljšanje ravnoteže. Prva vježba je dakle stajanje na jednoj nozi sa podignutim koljenom, naravno prsti su pruženi, ovdje se ne vidi, ali prsti trebaju biti pruženi i ruke su naravno u odručenju, ipak smo mi gimnastičari i ruke su znači u odručenju, a noga je u visini kukova skvrčena i stojimo na jednoj nozi. Na svakoj nozi ćemo stajati po 20 sekundi. Sljedeća je vježba za ravnotežu, skok na jednu nogu i izdržaj i zatim skok na drugu nogu i ponovno izdržaj. Ovu vježbu radite malo dulje, ja sam ovdje samo pokazao primjer kako video ne bi bio predug. I još ćemo odraditi jednu vježbu za ravnotežu. Za ovu vježbu bit će potrebna lopta kao što sam na početku najavio. Dakle, stajat ćemo na jednoj nozi, druga je noga u zraku naravno i loptom ćemo kružiti po podu oko noge. U svaku stranu možete odraditi 5 do 10 puta i tako napravite znači na jednoj i na drugoj nozi. Evo, ovime smo došli do kraja ovoga treninga. Nadam se da ste dobro trenirali, nadam se da su vam se svidjele vježbe. Idući tjedan će isto tako biti ovakav trening u ovakvom obliku, novi video. Tako da budite tu, budite u toku s time. I nadam se da ćete biti sa mnom idući tjedan kada ćemo ponovno trenirati. Ja bih vam do tada preporučio da ovaj trening pogledate i odradite još barem dva puta do idućeg tjedna. Evo, to je bilo to za ovaj trening i za ovaj video, a mi se vidimo ponovno idući tjedan. Do tada, pozdrav!